Putujuća izložba Euro na kotačima stigla je u Rijeku. Riječ je o edukativnom projektu kojim se posjetiteljima nastoji pružiti sve relevantne informacije o valuti čiji je dolazak pred vratima. Građanima zapravo pokušavamo objasniti neke osnovne informacije o uvođenju eura, tom procesu koji će biti o konverziji, koji su to osnovni datumi i tako dalje. Pokazujemo neke zaštitne obilježja novčanica, kako prepoznaju eventualne krivotvorine i dijelimo im neke još ove dodatne informacije kroz te promotivne materijale. Izložba je namijenjena svim uzrastima. Multimedijski sadržaj, interaktivne igre i kvizovi zabavili su stare i mlade. Oni mogu onda kroz te neke igre malo pogledati, odnosno dobiti nekakav osjećaj vrijednosti kuna i euro, kako te kovanice i novčanice zapravo izgledaju. Izložbu je u samo 3 sata posjetilo više od 400 građana, a pomoć su im pružili vrijedni studenti Ekonomskog fakulteta u Rijeci. Velik dio svog studiranja odvojio na sudjelovanju u razno raznim projektima, ali ovo mi se vrlo sviđa, posebice iz aspekta interaktivnih sadržaja koje ova izložba nudi. Najviše postavljeno pitanje upravo to o načinu konverzije i iznosu istog. Mislim, kao što znamo, fiksni tečaj je već postavljen, ali ono što većina građana ne zna i ono je malo ostanu u šoku, je ta upravo informacija da će do kraja iduće godine, znači do 31. prosinca 2023. godine, biti dvojno iskazivanje cijena u kunama kao i u eurima. Građani su, kažu, zadovoljni ovakvim oblikom informiranja. Korisno je da se ljudi ipak upoznaju i da vide kako se treba postaviti na početku kad se bude kupovalo u eurima, ne u dinarima. Mislim da će nas svih malo to zbuniti, da ćemo više kupovati nego treba. A mislim da smo mi Hrvati već dosta dobro upoznati sa tim eurima i baratamo s tim eurima, ali ovo je jako dobro napravljeno za ljude koji ih to ipak interesira. Najveća su briga, čini se, moguća poskupljenja. No zamjenica guvernera Hrvatske narodne banke navodi kako cijene zbog uvođenja eura ne bi trebale rasti. Ako i dođe do toga, taj će porast biti minimalan. Mi smo radili procjene u kojoj mjeri bi eventualno uvođenje eura moglo dovesti do poskupljenja i sva naša istraživanja su govorila da bi to poskupljenje moglo biti negdje na razini od 0,2% boda. Izložbu je u Rijeci moguće razgledati još sutra od 9 do 19 sati, nakon čega se seli u Istru i na Krk.